Kupci stanova i poslovnih prostora u zgradi 15. maj na Brčanskoj Malti u Tuzli 10 godina čekaju na useljenje u svoje stanove i ulazak u poslovne prostore. Gradnja zgrade počela je 2007. godine, a stanovi su trebali biti završeni 2009. godine. Međutim, sa izgradnjom se stalo, a stanari su prije 7 dana odlučili da uđu u svoje nedovršene stanove. Prilaz zgradi potpuno je neuređen, dok u stanovima nema niti jednog priključka. Bezbrojni sastanci u gradskoj upravi nisu urodili plodom. Prema riječima Sevlete Avdić, članice Upravnog odbora Udruženja građana stambeno-poslovnog objekta 15. maj, u novembru je gradonačelnik ponudio rješenje da gradska uprava plati dugove direkciji i obezbijedi sve priključke osim struje, za koju su stanari, iako su već sve uredno platili, bili spremni izdvojiti po 1700 konvertibilnih maraka. Međutim, kako smo vidjeli da nema ništa od toga, ponovo smo sad tražili sastanak kod njega i na tom sastanku sasvim druga priča. Ništa od tih obećanja nije bilo, došli su ljudi iz javnih tih komunalnih preduzeća, grijanja i tako dalje i rekli su nam da fino sve to možemo dobiti za pare. Mi smo to naravno platili, mi smo kupili stanove po principu ključ u ruke, platili i priključke i PDV i sve. U međuvremenu do kupaca dolazi vijest da je Direkcija za izgradnju podnijela prijavu za pokretanje stečajnog postupka, a da će predujam za to uplatiti gradska uprava. Sud još uvijek nije donio odluku, no ukoliko do stečaja dođe, realno je očekivati da će kupci ostati bez stanova, koji mogu biti proglašeni stečajnom masom. Udruženje građana SPO 15. maj zbog svega navedenog, tužilaštvo je podnijelo krivičnu prijavu protiv osoba koje smatraju odgovornim. Znači, svi direktori direkcije, svi direktori, bilo ih i malo više, članovi upravnog odbora koje je uvijek delegirala općina, zatim općinsko rukovodstvo sa načelnikom i direktori i vlasnik Giproma. Ovdje se radi o dubokoj upletenosti vlasti općine Tuzla sa privatnim interesom pojedinaca. To sve govori da se ne radi o kriminalu jedne osobe, već se radi o organizovanom kriminalu koji su nadležni organi bili dužni da istraže i ja se nadam da će u skladu sa svojim ovlastima poduzeti odgovarajuće mjere i da će oni koji su odgovorni za sve ovo što se dešava građanima biti izvedeni pred lice pravde. Situaciju dodatno usložnjava što je zemljište na kojem je zgrada, a koja još u zemljišnim knjigama ne postoji, zbog dugovanja Poreskoj upravi i Upravi za indirektno oporezivanje stavljeno pod hipoteku. Kupci stanova odlučni su da istraju u namjeri, a kako bi ostali u svojim stanovima spremni su i na dodatna ulaganja i da sami plate troškove za završetak radova.